Pa evo, ja mogu Ana Dujić, a onda eto, možemo tako. Znači, sindikat policijskih službenika izrazio je žaljenje što nadređeni ne vjeruju policajke. Vidimo i da DORH provodi unutarnju kontrolu u šibenskom tužiteljstvu. Što vama govori i sve to? Dakle, vrlo zanimljivo je kontekst u kojem se to sve zajedno događa. Ja ću to malo staviti u kontekst. Mi sutra imamo u saborskoj raspravi izvješće o radu policije, pa će biti mogućnosti i pitati. Ja nekako mislim da uvijek treba vjerovati svojim očima. Tako da mi svi zajedno kad vjerujemo svojim očima smo imali prilike vidjeti što se je dogodilo. I činilo nam se je da je minimum daljnji proces koji ide. A onda u tom daljnjem procesu vidimo kad ste član HDZ-a možete sve. Dakle, kad je tata na čelu Hrvatskih šuma, kad je sestra radi u lokalnom, dakle, ispostavi DORH-a, državnog odvjetništva, kad ti dobiješ plaćeno školovanje i onda iza toga dobro plaćeno mjesto u HEP-u, možeš sve. I to je prikaz ovog društva, ali ovo je puno dalje, to je prikaz kako HDZ doživljava ovu zemlju. HDZ doživljava ovu zemlju na način, ako si član HDZ-a, možeš sve i dopušteno ti je sve, institucije za tebe ne vrijede i tvoje institucije su apsolutno pokorene tebi, a ako nisi, a onda će niz vodu, pa kako će ti biti?